Ja sam Daniel Letoni, sviram klavir, predajem klavir i sinoć sam dijelio koncert 21 sat u okviru izloga suvremenog zvuka sa sjajnim saksofonistom Goranom Jurkovićem. Do naše suradnje je došlo tijekom vrlo kratkih i vrlo uspješnih pregovora sa Davorkom Begović. Toliko me uvjerila u samu ideju da sam prihvatio koncert za koji sam bio jako sretan nastupiti sa Goranom Jurkovićem. Međutim, sinoć sam izuzev jednoga dijela sve svirao po prvi puta, što je meni iznimno stresno i prije par godina sam se samom sebi zakleo da to više neću raditi. Jesmo mala sredina i u puno toga poprilično konzervativna sredina i suvremeni zvuk svugdje u svijetu zapravo zanima jedan jako uzak krug ljudi. Na neki način neko zločesti bi mogao reći da je to možda neka sekta. Ali ono što me fascinira da je ovdje to kod nas jednostavno da je to tradicija. Jednostavno uvijek ima ljudi koje to zanima. Ovdje, u okviru ovoga izloga što sam do sada vidio i što ću vidjeti, nadam se i danas i sutra, je došlo do jednog specifičnog trenutka, to je da ljudi dolaze ovdje s namjerom, da upoznaju nešto novo, da otvoreno čuju nešto novo i da vide nešto novo i to je, opet se ponavljam, to je rijetkost. Ja sam imao veliku sreću, osim što dolazim iz glazbeničkog doma, znači moj otac je veliki skladatelj i pisac, moja majka se dugo godina bavila organizacijom, ali i specijalizirala se u takozvanim modernim vodama, znači to bi bila preteča možda ovakvog izloga, to je bio festival Eurofonija 80-ih, znači osim što sam već kao klinac imao krajem 80-ih pristup toj čudnoj, nazovimo, glazbi, koja meni više nije čudna. Imao sam veliku sreću da sam imao neke pedagoge koji su se bavili i klasičnom glazbom, ali jako i suvremenom. Tako da moju ljubav prema suvremenoj glazbi mogu prvenstveno zahvaliti jednoj gospođi koja se zove Clara Kermendi i kojoj je, recimo, Pierre Boulez posvetio svoju treću sonatu. I ona me zapravo uvela sa moj 20-ta godina kad sam imao zapravo u svijet Bouleza, Ligetija, Stockhausena, kada sam i Cagea, kada sam prvi puta te stvari morao iz tjedna u tjedan učiti. U razgovoru sa brojnim autorima zapravo sam shvatio da skladanje za klavir je na neki način ne tabu tema, već više Pandorina kutija, to jest, ili što bi se narodski reklo, da bježe kao vrag od tamjana. To jest, pišu klavirska dijela, to su moja iskustva, pogotovo jedino u ime nekakve narudžbe i pokušavaju što više skratiti. Moja je želja bila i sinoća i općenito pokazati da u dijelu koje je napisano prije rano 35 godina imate elemente izrazito suvremene glazbe gdje autor na početku objašnjava kao u kazališnom dijelu Didaskalijama da želi bezosjećajnost, želi zapravo imitiranje strojeva. To je dijelo Frederika Rževskoga gdje on imitira preradionicu pamuka, strojeve koji prerađuju pamuk. U isto vrijeme, unutar istoga dijela, vi imate jedan potpuno klasičan blues. Zatim, sa dijelom Sare Glonarić, koje je napisano prije 4 godine, sam htio pokazati da se ta vrsna autorica zapravo vraća na neki načinom elementima glazbe kasnog 19. stoljeća, prvenstveno mislim na Claude Debussy-a, ali i 20. stoljeća. Ne mislim da je to neka imitacija, nego upravo je u tome ljepota da u današnje vrijeme, kad imamo toliku mogućnost biranja, da zapravo možemo napraviti miks raznoraznih stvari. I prvenstveno mi je ideja da kada čovjek barem jedan puta
nešto svira, vi morate uvjeriti slušatelje da je ta glazba interesantna. Znači, moja ideja da ako sviram nešto jedan puta, da možda ti ljudi možda neće poslušati moju snimku, ali će zapamtiti ime toga autora, to djelo, i možda će poslušati jedan puta na nekom nosaču zvuka ili na internetu ili na bilo koji način. Želja mi je da ja na neki način sa svojom svirkom i sa svojim pedagoškim radom da sugeriram i mlađim generacijama s kojima radim, a i publici koje sviram, da zapravo damo priliku i da pokušamo na najbolji mogući način propagirati tu jednu umjetnost koja zaslužuje veću pažnju.